pozdrav svima. Ovo je moja prva konferencija i vidjet ćete na mojem licu kako mijenjam boje, ali to je sasvim u redu dok ne dođem do onog netresućeg dijela. Ajmo krenut. Evo ovako. Kada klijentu reći ne? Ovu sam je temu izabrala jer imala sam nekoliko situacija u svojoj virtualnoj karijeri gdje sam morala jednostavno reći klijentu ne zbog neke negativne, recimo, situacije. Malo se još tresem, ali bit će bolje. Molim vas pljesak, spontani neki. Evo. Krećete u svoj virtualni svijet i početak vaše karijere, a već govorite ne vašim potencijalnim klijentima. Zašto? Pardonček. Imate primjere iz moje Isuse Bože, ja se ispričavam, zato jesam virtualna. Zato jesam virtualna. Evo ovako, kada potencijalni klijent sugerira koliko je vama potrebno vremena za određeni zadatak. Znači, ovo vam sve govorim iz svojih iskustva. Kada je meni klijent rekao, dao mi je zadatak jedan i rekao, Maja, trebat će vam sat vremena za taj zadatak. Ja sam rekla u redu, naravno, krenula raditi zadatak, trebalo mi je malo manje od sat vremena i rekla sam, evo u redu, zadatak je napravljen, nastavljamo suradnju. Dao mi je još jedan zadatak i taj zadatak je isto bio, Maja, trebat će vam pola sata za taj zadatak. I meni je već bilo tu čudno, ako već zna koliko će meni trebat, zašto uopće, trebam raditi to. Uglavnom, ja sam tu suradnju vrlo brzo završila, jer jednostavno mi nije odgovaralo da meni klijent govori koliko će meni trebati vremena. Znači, za neki zadatak mi treba 15 minuta, za neki zadatak mi treba sat vremena, ovisi naravno koliko je kompliciran zadatak. Tako da vi kad ulazite u suradnju s nekim, jako dobro definirajte koliko vam vremena treba. Ja sam izvan sebe. Evo, ja ću čitati da ne bi bilo ovakvih smetnji. Ako prvi put dogovarate određivanje pojedinih zadataka, budite realni oko utvrđivanja rokova. Znači, to je to. Imat ćete, vi doslovno znate, ako već krećete u neki zadatak, koliko vam treba. Naravno, možete ga produžiti i o tome obavijestiti klijenta. Testno razdoblje suradnje po potrebi. Kad vam potencijalni klijent smanjuje cijenu usluge prilikom prvog razgovora, odnosno dogovora oko suradnje. Imala sam situaciju gdje sam dogovarala suradnju, klijent mi je pitao me može li cijena biti niža. Ja sam, budući da sam tek počinjala virtualnu asistenciju, rekla sam u redu, nema problema, napravili smo cijenu i na tu moju ponudu stigla je ponuda još, možemo li napraviti 2+1 gratis. Mislim da znate kako je to završilo, ne trebam objašnjavati. Jasno iskomunicirajte svoju cijenu rada. Ako želite spuštati cijenu, to je na vama sve. Po meni nemojte spuštati zato što ste za to se učili, školovali i sve. Poštujte sebe i znajte svoje vrijednosti. Ako mislite da se ne biste dobro slagali sa klijentom, nekad je bolje prekinuti suradnju u početku ako primijetite da se ne biste dobro slagali s klijentom kako bi izbjegli potencijalne neugodnosti za vas i za klijenta. To vam je ono doslovno kad imate onako nekakav intuiciju, kad počnete pričati s klijentom da nešto tu vama ne odgovara. Naravno, opet se zahvalite, hvala lijepa, trenutno sam zauzeta ili već što želite reći i prekinuti suradnju. Kada klijent ne poštuje vaše vrijeme, prije početka suradnje jasno komunicirajte s klijentima rokove u kojima možete očekivati odrađeno. Jasno komunicirajte u koje vrijeme ste raspoloživi i u kojem slučaju prihvaćate hitne zadatke. Poštujte svoje vrijeme, ali i vrijeme klijenta. Znači, ja sam imala situaciju kada me je klijent zvao i u 8 na večer, slao mailove u 11 na večer da se riješe
Ja sam to sve ispoštovala jer sam bila na početku svoje karijere, pa rekao dobro, nema problema, i onda sam jednostavno poslala mail, molim vas da se držimo tog i tog dogovora, da se mailovi koji nisu toliko hitni odrade u 8 ujutro. Hvala Bogu, to je sve prošlo sasvim u redu. I sad počinjem mijenjati boje. Kada klijent ima stav da vi trebate njega više nego on treba vas. S klijentima sklapate ugovor o poslovnoj suradnji, poduzetnici, partnerski odnos, to jest odnos poslodavca zaposlenika. Ako su oni vas uzeli već za virtualnog asistenta, ako su oni vas uzeli za tu suradnju, znači da oni vas trebaju. Nisu vas bez veze izabrali, imate nekakve kvalitete koje možete ponuditi vašem potencijalnom klijentu. Ako se ne osjećate dobro tijekom suradnje s klijentom, to je moj isto primjer kada je klijent jednostavno je, kako da kažem, bio napadan, malo napadan. Ti trebaš ovo, ti ovo, ti ovo. Znači ja imam komunikaciju sa klijentima na vi, ukoliko klijent ne traži da se prebaci takva komunikacija na ti. Kad sam ja dobila stalno ti trebaš ovo, jednostavno se ja nisam osjećala ugodno sa takvom suradnjom i znate kako to dalje završava. Ako klijent ne surađuje, zahvalite mu se. I da ovo sve ne bude ovako negativno i da ja više ne crvenim, nije svaki ne negativan. Znači, nakon svih tih ne suradnja, meni se otvorila stvarno jedna predivna suradnja. Predivna suradnja koju sam rekla da, i ta suradnja još uvijek traje dan danas i jako sam zadovoljna i komuniciramo na ti i nemamo uopće problema. I jedna suradnja koju vi čekate kad stalno odbijate nekog zbog takvih nekakvih stvari, dobivate onda samo ove nekakve lijepe suradnje kojima ste sretni i zadovoljni. Uzajamno poštovanje, to znate svi, zahvalite se kada odbijete suradnju, preporučite kolegicu, sad vas ima tu puno virtualnih koji možda ćete odmah krenuti u virtualne vode. Ne palite mostove, znači ne svađajte se sa potencijalnim klijentom ili starim klijentom, nema potrebe za tim, komunicirajte na kulturnoj i profesionalnoj razini i reputacija vas kao osobe i vašeg brenda. Znači ako vi budete negativni i počnete se derat na klijenta, bla bla, onda znate kako to isto završava, dobivate tamo recenzije i nije dobro za vas. I hvala vam na pažnji i sretno u vlastitoj avanturi.